Naši profesori, stručni, motivirani i zadovoljni, svakom našem učeniku omogućuju razvoj u sredini u kojoj se osjeća prihvaćeno i sigurno. U sredini koja će ga poticati na kreativnost i na razvoj svojih potencijala. Učenici 9. gimnazije, osim u nastavi tjelesne i zdravstvene kulture, vrlo su aktivni i uspješni u izvannastavnim sportskim aktivnostima. Natječu se u svim sportovima na županijskoj razini koji su organizirani od Zagrebačkog školskog sportskog saveza. Također, u sklopu programa vježbaonica odlaze na klizanje, skijanje, planinarenje, posjećuju muzeje, izložbe, kazališta, prate aktualna sportska natjecanja, sudjeluju u radionicama koje educiraju o zdravim načinima življenja i olimpizmu, te aktivno sudjeluju u projektu BUŠ, biciklom u škole, u kojem je 9. gimnazija partner uz još dvije zagrebačke škole i sindikat biciklista. Profesori i učenici 9. gimnazije članovi su e-twinninga, Europske zajednice za škole. Još od 2010. godine sudjelujemo u brojnim projektima sa školama iz cijele Europe, a ponosni smo dobitnici čak dviju nacionalnih nagrada za najbolje e-twinning projekte Komet, a također i na oznaku e-twinning škole. Ukupni fond knjižnice procjenjuje se na oko 7000 primjeraka knjižnične građe. U našoj školi se već preko 20 godina kontinuirano provode brojni projekti. Fakultativna iz bajke je europski projekt 9. gimnazije kao nositelja i 11. gimnazije kao partnera u projektu. Tim projektom u nastavu smo uveli tri nova kurikuluma kojima smo unaprijedili i modernizirali nastavu biologije pod nazivom Biologija u praksi te nastavu astronomije i informatike. Budući da imamo učenike različitih interesa, vodimo računa o razvoju njihovih kompetencija. Na dodatnoj nastavi učenici se pripremaju za natjecanje u znanju. Uz ostvarene rezultate, stječu i životno iskustvo. Učenici 9. natječu se u gotovo svim predmetima, te se ponosimo državnim rezultatima i nagradama za izvrsnost profesor Baltazar. Od 2009. godine, kada je uvedena državna matura, u školi učenici mogu odabrati u sklopu izborne nastave predmete obvezne koje će prijaviti na maturi, a u 4. razredu organizirana je fakultativna nastava te učenici mogu odabrati predmete koje će izabrati kao izborne predmete na državnoj maturi. Učenici 9. gimnazije uspješno polažu državnu maturu. Prolaznost na ljetnom roku je gotovo 100% i upisuju željene fakultete. Moje ime je Dario Zurovec, bivši sam đak škole 9. gimnazije u Dobojskoj na Trešnjavci i mogu reći da srednju školu pamtim kao jedno izrazito lijepo razdoblje u kojem sam najviše naučio, pogotovo oko komunikacije s ljudima, a imao sam jako dobre prijatelje i jednu jako dobru atmosferu. Da sam barem ja Peter Pan. Bog svima, ja sam David Balint, glazbenik i student na Učiteljskom fakultetu u Zagrebu. Upravo je školovanje u 9. gimnaziji utjecalo na odabir mog budućeg zvanja. Ja sam Fran Pipunić, bivši sam učenik 9. gimnazije. Sada sam student na Fakultetu strojarstva i brodogradnje na smjeru zrakoplovstvo. A i dobitnik sam nagrade Davorin Bazjanac za izvrsnost u studiranju. Dođite i vi u 9. i saznajte iz čega možete biti najbolji.